Nakon ovog filma jasno je zašto se Zagrebački zavod za sudsku medicinu profilirao u jednu od najuglednijih institucija te vrste u ovom dijelu Europe. Njegove predstavnike pozvali smo u emisiju, nažalost nisu nam se pridružili, no valja istaknuti da je njihov rad utro put generacijama novih forenzičara koji su dolazili nakon njih. Tako kada je zavod bio punoljetan, osnovan je Centar za forenzična ispitivanja, istraživanja i vještačenja Ivan Vučetić pri MUP-u. Pozdravljamo njegovog načelnika, doktora Gordana Mršića. Dobar dan. Dobar dan. 60 godina rada je iza vas. Također imali ste puno istaknutih i važnih slučajeva. Kada uspoređujete evo, prošlost forenzike i sadašnjost forenzike, koliko toga se promijenilo? Jako puno se promijenilo. Dakle, ja sam u centru više od 20 godina. I mogu reći da gotovo ništa od onoga kad sam ja došao u centar pa do danas više nema ni jedne praktičke analize na onaj način koji se onda primjenjuju da se danas primjenjuju. Da ne govorimo o aparaturi, instrumentima, potrebnim znanjima za to i subspecijalizacijama koje su potrebne da bi se vršila forenzična vještačenja. Tehnologija, nove metode, sve se to promijenilo, no promijenilo se i samo područje koje pokriva forenzika. Naime, nekad je forenzičar morao biti stručnjak koji je poznavao sva područja, danas ipak postoje specijalizacije. O tome će nam više reći predsjednica Hrvatskog društva forenzičara, magistrica Nela Pavlović. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam, evo, koje specijalizacije danas postoje? Pa kako u drugim znanostima, tako i u forenzici u zadnjih 20 desetljeća, obzirom na širenje znanosti, informatizacije i tehnologija, došlo je do potrebe da se u samo jednoj znanosti stvore određene uže specijalizacije. Tako je u forenzici. Dakle, mi specijalizacije koje imamo su prije svega četiri modula. Modul istraživanja mjesta događaja, zatim modul forenzične kemije i molekularne biologije, forenzika i nacionalna sigurnost, te financijsko-računovodstvena forenzika. U zadnje vrijeme se dosta pokazala potreba i za novom specijalizacijom, a to je računalna forenzika, koja se sada obrađuje u ovim ostalim modulima. Međutim, kažem, kako je potreba sve veća obzirom na informatizaciju, tako će vjerojatno biti i taj modul. Istraživanje mjesta događaja je, dakle, sama riječ kaže, bavi se istraživanjem, pronalaskom, otkrivanjem počinitelja kaznenog djela. Mi forenzičari kažemo gdje ima kontakta, postoji trag. Forenzičari se upravo osposobljavaju da budu sposobni otkriti te tragove, prepoznati i dati dalje na analizu. I čuli smo, taj posao zaista nije za svakoga, no zanimljiva su i ta nova područja koja forenzika pokriva. U svijetu su ona sve specijaliziranija. O tome će nam nešto više reći profesor Dragan Primorac. Dobar dan. Evo, kako je u svijetu? Kako se hrvatska forenzika može usporediti sa svjetskom danas? Pa vidite, na primjer, spominjali smo Centar za kriminalistička vještačenja Ivan Vučetić, koji vodi docent Mršić, i u svakom segmentu rad tog laboratorija je kompatibilan sa radom bilo kojeg najboljeg laboratorija u svijetu, bio to laboratorij američke vojske ili FBI. Ako pogledate u segmentu DNA analize, gdje smo mi jedni od svjetskih pionira i među prvim koji smo to počeli raditi, zapravo većina tih protokola, bez obzira radilo se o World Trade Centru ili nekim drugim mjestima, dolazi na osnovu, nažalost, iskustva u Republici Hrvatskoj zbog Domovinskog rata. Tako da je forenzika jedno od rijetkih područja gdje je Republika Hrvatska u samom vrhu. A što se tiče novih područja, gledajte, ona odlaze toliko daleko da vi danas na osnovu pronađenog biološkog traga možete otprilike reći visinu osobe, boju očiju, odnedavno nakon naših rezultata vjerojatno i utvrditi starost, već od ranije znate spol, dakle da vi smanjujete prostor počiniteljima kaznenog djela kojeg ne bi drugom metodologijom mogli otkriti. Evo, i reću vam jednu od ekskluziva u zadnje vrijeme, takozvana molekularna obdukcija ili molekularna autopsija, i gdje vi analizom više od 100 gena možete i nakon smrti utvrditi razlog smrti, čak ako ta vizuelna obdukcija ne pokaže razlog smrti. Dakle, mogućnosti su ogromne i Bogu hvala da je to tako.
Inače, ne bi počinitelji kaznenog djela bili u poziciji koji su danas, a to je da gotovo nemoguće počiniti kazneno djelo, da ne ostavite neki biološki trag i da ne budete otkriveni. Naravno, mi imamo određen broj slučajeva koji su neriješeni. Kao što vidite, veliki broj slučajeva identifikacije nakon Domovinskog rata, ali to prvenstveno zbog toga što nemamo skeletne ostatke, odnosno lokacije grobnica koje možemo usporediti, kosti iz njih ili zube sa živućim članovima obitelji. Na nove tehnologije i nove metode rada omogućavaju nam da dobivamo sve više podataka. Čini se da je forenzika nekad bila sustav eliminacije. Danas sve više ona upućuje, doktore Mršiću, na nekoga. Tako je. Dakle, razvoj novih tehnologija, idemo sve više u samu bit stvari. Dakle, nama je bitno utvrditi tko je i kako je. Na osnovu novih tehnologija to je u većini slučajeva moguće, međutim, evo, rekao je profesor Primorac, negdje to nije moguće. I nikad se neće desiti da će svi slučaji biti riješeni. Međutim, uz ovakvu tehnologiju, uz naš fakultet koji smo osnovali u Splitu, uz školovanje novih ljudi, uz najbolju specijalizaciju